zašto se Vlada Republike Hrvatske i stožer postavljaju licemjerno i s jedne strane naglašavaju da nema prisile na cijepljenje dok ljudi istodobno ostaju bez posla jer ih silite. Pa čak i one koji su, kako volite reći, na prvoj crti u bolničkom sustavu, koji su izgarali tijekom ove pandemije, koji čak nisu imali niti jednog dana bolovanja. Sada, danas, dok pričamo, studentima ne date da pristupe predavanju. I licemjerno tvrdite da nema prisile. To je jedna vrlo loša politika, politika koja nepovratno dijeli ovo društvo, koja je duboko destruktivna i za koju, što je najgore, ne postoje dovoljno snažne znanstvene spoznaje koje bi je potvrdile. Ispred Domovinskog pokreta tvrdi da da, COVID postoji, tvrdim da je opasan i da od njega jedan dio ljudi, nažalost, umire. Tvrdim, kako sam rekao, da se osobe u riziku trebaju cijepiti jer se povećavaju izglede za preživljavanje. Svi oni koji su kronični bolesnici ili koji imaju jako izražene simptome, ali jednako tako ispred Domovinskog pokreta tvrdim i da velikom dijelu populacije, i to poglavito one najmlađe, COVID ne može ništa ili imaju vrlo blage simptome od njega, jer je velik dio njih COVID praktično prohodao da nije ni znao za njega. I tvrdim, ovo želim naglasiti i ovo je bit cijele tiskovne konferencije, da takvu populaciju, poglavito naše najmlađe, izložiti potencijalnom riziku od nedovoljno provjerenih supstanci je zločin. To je zločin, ponavljam. Pri tome koristiti nazočnost nastavi, danas studenata, sutra učenika u osnovnoj školi, kao sredstvo prisile, je odvratno i treba vas biti sramota. Sve ovo govorim uz velik respekt ljudima koji su i danas na respiratoru, ljudi koji su umrli od COVID-a, kojima je teško i kojima će biti teško. Međutim, zato što je njima teško, ne smijemo u rizik dovesti najvrijednije što imamo, one najmlađe koji su najotporniji. Hrvatska bio je slogan prije nešto više od godinu dana. Kako to danas gordo zvuči? Tvrdim da u ovoj situaciji u kojoj se Hrvatska nalazi, službena politika mora biti ponizna i oprezna u izjavama i odlukama, jer ne zna dovoljno o ovoj opasnosti, nitko od nas ne zna dovoljno. Tvrdim da ne smijemo raditi prisilu dok se nalazimo u ovakvim okolnostima i tvrdim da nam prioritet u Republici Hrvatskoj mora biti zdravlje i sigurnost građana Republike Hrvatske, a ne politika Prisela, ne politika farmaceutskog lobija i ne statistika procijepljenosti. Nije dobro što službena politika u Hrvatskoj gleda samo jednu stranu priče, dok drugu marginalizira i odbacuje. I stoga se bojim, ne bih volio da se to dogodi, ali bojim se da kada i ako, za koju godinu se u javnosti pojave relevantne studije o implikacijama cjepiva u javnosti, da će se mnogi od danas aktualnih morati jako crveniti. Nažalost, za puno ljudskih nevinih života tada će biti kasno.